Ćao, danas smo našli kantarijun. On raste po napuštenim njivama, ali mi smo ga uspjeli naći u bukovoj šumi, što je rijetkost. Sad ti snimi. Bere se gornja polovina biljke u cvijetu. Evo ga, sad ću ja otići. Ma ne moraš, nećemo sam puštiti samo jedan. Od prilike, tu. Ta gornja polovina se bere. Snimimo cvijet. Kantarijun se u narodu koristi kao čaj protiv bolova, jetre, želuca i proliva. Od njega se pravi ulje koje se koristi protiv opekotina, posjekotina, hemoroida i za mazanje rana, da brže zarastu. Kako se pravi kantarijunovo ulje, pokazat ću vam u nekom drugom videu. A dotad, ćao!